djecu pješake u prometu vrijede ista pravila kao i za sve ostale, znači i za odrasle. Prema tome, pješak se mora kretati isključivo površinom namijenjenom za kretanje pješaka, znači nogostupom. Ako takva površina ne postoji, onda se kreće uz lijevi rub kolnika, znači da vidi da automobile i vozila kome dolaze u susret. Kada dijete ili pješak prelazi kolnik, mora ga prelaziti najkraćim mogućim putem, prethodno se dobro uvjeriti da nekako vozilo ne nailazi. I to gledajući lijevo, desno i za svaki slučaj još jedan put lijevo. To ne postoji nekakav poseban propis za to ili pravilo, ali iskustvo je pokazalo da lijevo, desno, pa lijevo je najsigurnije za pješaka kad prelazi nakon toga kolnik. Kada se radi o semaforiziranim pješačkim prelazima, jasno je da se cesta prelazi isključivo na zeleno svjetlo na semaforu i bez obzira ima li automobila ili nema, čeka se ako je upaljeno crveno svjetlo da se upali zeleno svjetlo i taj propis se apsolutno mora poštivati. S time da je jako dobro prilikom prelaženja kolnika i naš osjet sluha dobro upotrebljavati i slušati da slučajno neko vozilo koje nismo vidjeli, a možemo ga čuti, ne bi naišlo.